pojedinačno višebojsko prvenstvo Hrvatske u sportskoj gimnastici. U ova 2 dana svoje sposobnosti pokazalo je 36 gimnastičara i 35 gimnastičarki iz 8 klubova. Najviše je rivalstva bilo već po tradiciji između Osječana i Zagrepčana. U konkurenciji vježbača zlatnu medalju u višeboju i u pojedinačnom natjecanju osvojio je Aleksej Demjanov, inače najbolji na karikama na ovogodišnjoj univerzijadi u Japanu. Prije 2 godine ovaj izvrstan gimnastičar doselio je u Osijek i od tada je hrvatski reprezentativac. Srebrni je Lucijan Krce iz zagrebačkog kluba Sokol. Da, naravno, sretan put Alekseju Demjanovu, sreće i hrvatskoj gimnastici zajedno s njim. A dodatak ovom prilogu naravno su i rezultati jučerašnjeg višeboja, današnjeg finala. Pospravljamo, potpuno su identični u muškoj konkurenciji. Demjanov znači prvi i Lucijan Krce iz hrvatskog Sokola drugi.